والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Glavni razlog popuštanja u vjeru, ostavljanja ibadeta, posustajanja u ibadetu, jeste što ne vrednujemo svoju vjeru, nismo svjesni vrijednosti upute, nismo svjesni vrijednosti ibadeta. Zato vrlo lako može nas proći da ne klanjamo sunnete, da ne proučimo ništa iz Kur'ana, da nas prođe zikr, iako dakle svi ovi ibadeti imaju posebnu vrijednost, najveća vrijednost što održavamo vezu s njim, sa Allahom subhanahu wa ta'ala putem tog ibadeta. Zašto ostavljamo ibadet? Zbog toga što nismo svjesni vrijednosti upute dini Islama. Hajde, rekao bih, možda je lakše razumjeti one koji su rođeni u Islamu, od babe i majke, praktičara, i odrasli su. Ali kako mogu posustajati u Islamu i ostavljati Islam oni koji su bili prije nevjernici pa se prihvatili, koji znaju šta je džahilija, koji znaju šta je nevjerstvo? Allah najbolje zna, dakle, nismo svjesni vrijednosti upute, nismo svjesni vrijednosti Islama. Pa bolan, živimo vjeru koja je jedina priznata kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ništa drugo kod Allaha subhanahu wa ta'ala nije priznato. Allah subhanahu wa ta'ala ni za šta drugo sutra neće pitati, neće nagrađivati. In jedina inda Allahi l'Islam, poznate kur'anski ajd sure Ali Imran 18. ajd. Kod Allaha je jedini način života po Islamu. Allah ne prima drugi način života, ispravno je od ovakav. Kod Allaha je primljen život čovjeka ukoliko živi samo po Islamu. Također u suri Ali Imran, ko bude tražio drugu vjeru mimo Islama, ome gerte u gajer Islam i dina, ali ne kubele mi, ko bude tražio neku drugu vjeru mimo Islama, ono neće biti primljen. Allahovo zadovoljstvo se može postići samo u Islamu. Smirnost, spokojnost može se postići samo u Islamu. Kad kažem Islam, mislim na Islam kakav je objavljen. Ne mislim danas ovo što postoji kod mnogih muslimana. Islam onakav kakav je objavljen, što je utemeljeno na kitabu i na sunnetu, s kojim je došao poslanik Muhammed alejhiselam. Nismo svjesni vrijednosti Islama. Zato olako se desi da popuštamo vjeru. Nismo svjesni vrijednosti ibadeta. Koju vrijednost ibadet ima u našem životu? Pa, od tih vrijednosti ibadeta. Zbog ibadeta smo dovedeni na ovaj svijet. Allah nas je stvorio zbog ibadeta. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ama baš nijednog džina, nijednog čovjeka nisam stvorio osim da me obožavaju. Kaže Allah, djelo ono suri Darija, 56. Stvorili smo zbog toga. Nismo bili vrijedni spomena, nismo se spominjali prije 50-60 godina. Allah nas stvorio, doveo na dunjalu. Stvorio nas u najljepšem liku. Nijedno Allahovo stvorenje nije lijepo kao što je insan. Allah je sve stvorio pravedno u skladu, ali u najboljem skladu, najljepšem skladu stvorio je čovjeka. Dakle, halak na insan fi ahsan takvim ili takvom suri ti. Mi smo čovjeka zasigurno stvorili u najljepšem skladu. Odlikovao nas nad svim drugim stvorenjima time što nam je razum dao. Ukazao nam brojne svoje blagodati, ne možemo ih ni pobrojati. Kako da ispunimo svoj cilj na dunjalu, ako nemamo ibadeta, ako posustajemo ibadetu? Kako se zahvaliti Allahu dželle veala na ovim blagodatima? Dakle, ibadet je razlog našeg stvaranja i našeg postojanja. Pa hoćemo li se jednom već urazumiti?